U više javno tužilaštvo u Zaječaru danas je pristigao obdukcioni zapisnik Instituta za sudsku medicinu u Beogradu koji se odnosi na smrt Dalibora Dragijevića iz Zlota, grada Bora. Dragijević je bio osumnjičen u vezi sa navodnom pomoći svom bratu Dejanu u skrivanju tijela Danke Ilić. Obdukcioni zapisnik prema informacijama Telegrafa će biti pažljivo razmotren od strane nadležnih organa, nakon čega će se preduzeti dalji koraci u skladu sa odredbama zakona. Ova vijest je privukla pažnju javnosti koja je bila uznemirena zbog sumnji u ulogu Dalibora Dragijevića u ovom slučaju. Nedvosmisleno obdukcioni zapisnik će biti od ključne važnosti u procesu donošenja odluka u vezi s daljim postupkom. On će pružiti detaljne medicinske informacije i nalaze vezane za smrt Dalibora Dragijevića, što će omogućiti tužilaštvu da formira jasnu sliku događaja. S obzirom na ozbiljnost ovog slučaja, očekuje se da će tužilaštvo postupiti sa potrebnom ozbiljnošću i brzinom. Uzimajući u obzir javni interes i potrebu za transparentnošću, očekuje se da će javnost biti pravovremeno obavještena o daljim koracima u postupku. Iako su detalji obdukcije još uvijek nepoznati javnosti, očekuje se da će njeni ishod utjecati na tok istrage i eventualno podizanje optužnice. Također značajno je napomenuti da su ovi događaji duboko utjecali na lokalnu zajednicu i da će dalji postupci imati šire posljedice. Dok čekamo dalje razvoj situacije, ostaje nam da se nadamo da će istina biti otkrivena i da će pravda biti zadovoljena za sve uključene strane. Obdukcioni nalaz će svakako biti ključni element u procesu pronalaženja istine o smrti Dalibora Dragijevića i povezano s ostalim događajima.